Gotovo 40% sve djece u Hrvatskoj susreće se s govorno-jezičnim poteškoćama i treba nekakav oblik logopedske pomoći. Ali za prvi logopedski pregled ponekad se čeka i godinu dana, a za terapiju i duže. Kako bi to promijenili i svoj djeci omogućili jednake mogućnosti za ostvarivanje vlastitih potencijala, protekle 3 godine zajedno sa stručnjacima iz Logopedsko-rehabilitacijskog centra ABC odlučili smo kreirati Bada-Bum, prvu digitalnu platformu koja na zabavan i učinkovit način pomaže djeci pri razvoju govorno-jezičnih vještina i vještina rane pismenosti. Platforma je namijenjena i 3 ciljnim skupinama. Stručnjaci kroz platformu učinkovito i strukturirano upravljaju terapijom, te lakše bilježe i prate napredak djeteta. Uz Bada-Bum, stručnjaci su dostupniji i u mogućnosti su pružiti pomoć i podršku većem broju djece i roditelja. Roditeljima Bada-Bum omogućava da svojoj djeci osiguraju kvalitetan razvojni sadržaj, ali i pravovremenu stručnu pomoć, bez obzira na to gdje žive. Putem Bada-Buma roditelji mogu jednostavno pratiti djetetov napredak i dobiti stručne savjete i podršku. I ono najbitnije, Bada-Bum je djeci prijatelj u učenju. Kroz brojne kreirane igre i zadatke, djeca na zabavan način jačaju govorno-jezične vještine te razvijaju sve vještine kojima trebaju ovladati prije polaska u školu. Korisničko sučelje maksimalno je pojednostavljeno, ton komunikacije je topao i suradnički. A kako bi korištenje platforme učinili što prirodnijim, stvorili smo i 3 brand karaktera koja nas vode kroz sve procese. Bada i Bum su prijatelji u učenju, a igrajući igre, djeca prate njihove pustolovine, istovremeno vježbajući. Od samog lansiranja, Bada-Bum je prikupio više od 15.000 jedinstvenih korisnika. Više od 2.400 roditelja ispunilo je upitnik samoprocjene, i to iz 25 hrvatskih gradova i 19 država. Više od 1.300 korisnika prijavilo se na naš newsletter. U narednim godinama uštedjet ćemo tisuće sati stagnacije. Za djecu koja čekaju prvi susret s logopedom.